veznim igračima. Evo izmjene. Semir Dacić će u igru umjesto danas neraspoloženog Ivana Čurjurića. Dacić koji je postigao jedan pogodak ove sezone. Ipak pronašao način kako da Tuzli City donese nešto bolju igru. Slobodan Starčević. I potez. Dacić. Preletila je ta lopta sve. Na kraju i Veselinovića. Hoće li stići Zilić? Ne. Pogledajte gdje se vratio Crnov da pomogne svojoj obrani. Jazvića sada. Jazvić, ovo može biti opasno. Dacić, Osmanković, prilika je 1-1 u timu Željezničara. Asim Zec će zamijeniti Jazvića. Dobro je Jazvić ovdje kombinovao sa Dacićem, pa onda Osmanković brani to Kutić, ali ponovo na pravom mjestu kapiten plavih.
Antonio Pavić, 2:0. Tvoja Terza, tvoja! Malo ovdje, pute 3 dana! Izjednače rezultat, postavni taj pogodak.